upozoravamo, dok je vrijeme da obustavite ovaj projekat. Većina stanovnika iz ove dvije mjesne zajednice se bavi poljoprivredom. Izdržavaju svoje porodice, izgradimo ove paprike, rekli bi zbogom proizvodnji kupusa, paprike i patlidžana, mlijeka, voća, meda, zbogom pitka voda, u pršniku od 200 metara nalazi se 20 bunarina, izvori koji non stop teku, rekli bi zbogom pčelama, bumbarovama, vi znate zašto spominjemo ove dvije, one oprašuju nama, znači ne bilo oprašivanja, ne bilo prihoda. Zbogom hrana za Evropsku uniju, zbogom organska hrana, znači mi smo već ušli u program proizvodnje organske hrane. Mlijeko nam je već evo 4 godine, znači u statusu mikroorganizama i bakterija. S iskustvom Tuzla i Lukavca i Zenice, ponašanjem gazdi i firmi prema građanima ovih gradova, strah nam je još veći. Službu je stigao zahtjev za davanje urbanističke saglasnosti za izgradnju proizvodnog objekta u Donjoj Lomini na zemljištu koje je građevinsko na kojem je dozvoljena gradnja. U samom postupku kad je stigao ovaj slučaj je od podnosioca zahtjeva, ne znam, novo je ime, firma je u pitanju, dakle pravi subjekat je u pitanju, ne znam kako se tačno zove. Tako nekako, tražena je tehnološka šema da se vidi šta će to biti u tom proizvodnom objektu da bi se postupilo dalje u skladu sa zakonskom regulativom. Prije svega, niste upoznati, postoji obaveza institucije izdavanja okolinske dozvole za objekte koji ugrožavaju čovjekovu okolinu. Prema tome što nam bude dostavljeno, tražimo pribavljanje okolinske dozvole, a nadležnost za izdavanje okolinske dozvole i postupak provođenja javne rasprave i uključivanja javnosti u tom postupku je na Ministarstvu prostornog uređenja i zaštite okolice Tuzlanskog kantona. Dođe ovdje drži predavanje, kaže ti dobijaš 200, 300, 400 maraka paušal. Kakava paušal? Dođe ovdje potpuno tolika hrabrost, ipak smo mi legitimno izabrani vijećnici, odnosno predstavnici naroda. Ili daj da damo svi ostavke ovdje, ili građani dođu, ajmo raspisati vanredne izbore, ili nešto da se uradi. Već dugo vremena se bori za taj svoj prilazni put k svom stambenom objektu koji je izgrađen po svim regulacijalnim planovima, po svim znači, papirologiji koja se je potrebna. 2004. godine izgrađena je i urađena parcelizacija te parcele na kojoj ja živim, i 2004. godine je znači ta parcela uvrštena u prostorni plan, katastarski prostorni plan. Nije moguće da je u toj parceli dodijeljeno 13 placeva, a da ta parcela apsolutno nije dobila pristupni put kući, odnosno da ima sa javnog puta prilaz u tu parcelu. To ja sad postavljam pitanje službi, gospodinu načelniku i svima ostalim, odnosno i vama vijećnicima, da li je to moguće? Znači, ja ako sam dobio građevinsku, urbanističku i sve ostalo, kako sam mogao znači dobiti ako ta parcela nije imala pristupnog puta? Znači, ovim putem ja ponovo izlazim pred vas i postavljam pitanje to isto. Parcela se istina nalazi u okviru regulacijnog plana bazen 3, i cijepanje parcele radi podjele među nasljednicima je napravljeno po tom planu, ali izolovani put koji je ostavljen za budući planirani put koji će se nekad praviti je ostao kao vlasništvo svih nasljednika. Tu jeste predviđena nekad izgradnja mosta i prilaz tim parcelama preko rijeke Sokoluše, ali kad dođe vrijeme za to i kad se steknu uslovi za to. Dakle, parcelacija jeste napravljena, ali na osnovu regulacijalnog plana bazen 3 regulacija je napravljena da bi se mogli nasljednici podijeliti. Vaš objekat je nažalost usamljen. Vi u okolini nemate na 150 i 200 metara u blizini objekta, gledano vazdušnom linijom. A naslijedi se prilaz kakav je bilo. Preko korita rijeke su Sokoluše. Vi ste napravili most da bi se sebi olakšali pristup, ali tu je korito rijeke su Sokoluše široko 26 metara prema katastarskim planovima. Na dijelu gdje je vaš je most širok nekih 14 metara. Činjenica je da je rijeka Sokoluša napravila dva rukavca i jedan sprud atuk unutar ovaj riječnog korita uslijed velikih poplava i da je dva puta intervenisano.
do sada i oba puta je sokolično to što je intervencano pokvarno. Obzirom da je rijeka odnijela most, nije se mogućno se raditi novi most od niz drugih stvari, ali ima prostora da sa vlasnicima razgovaramo i u programu mom je između ostalog i to da pokušamo riješiti kroz ovaj planirani pristupni put otkupom. Ima naznaka da će ljudi privati, treba platiti, zbog toga valja ovo rješavati, tako da evo kaže, krenčimo u realizaciju čim uslovi omogući do tada pokušati rješiti imovinske odnose pa razriješiti. Ima pravo na pristup bez obzira kako, ali ovo je sve tačno, ali imate nešto na terenu, čovjek nima otkud doći. I valja, dakle, ućemo u taj projekat pa ćemo informisati evo poslije vijeće na koji način je to rješiti. Ja sam uputila jednu građansku inicijativu i u stvari za vijeć mjesne zajednice 20+11 za smjenu predsjednika mjesne zajednice Ravnica Dugna. Međutim, danas nisam dobila odgovor. Uz moj zahtjev sam predala i određeni broj potpisa koje smo aktivisti skupili, znači peticiju za smjenu predsjednika mjesne zajednice Ravnica Donja, pozivajući se na član 26 statuta mjesne zajednice Ravnica Donja. Znači nisam dobila odgovor. Sljedeći moj naš potez je bio da su građani uputili građansku inicijativu predsjedavajućem općinskog vijeća za smjenu predsjednika mjesne zajednice Oravnica Donja i kompletnog vijeća mjesne zajednice Oravnica Donja. Kratko ću obrazložiti u tri rečenice. Vijeće mjesne zajednice Oravnica Donja ne radi od maja mjeseca, tako i zadnji puta su imali sastav, krnjen sastav jer su vijećnici SDA odbili, neću reći poslušnost, nego i ne zovu i na sastanak vijeća mjesne zajednice Ravnica Donja. Između ostalog, svi ste čuli da su se desili protesti u Donjoj Ravnici dva puta zbog nepravilne raspodjele crijepa. O tome se vodi istrage, o tome ćete biti toga riješeni. Sljedeće što bih rekla, za građani mjesne zajednice Ravnica Donja zamjeri što se nije održala javna rasprava o nacrtu budžeta koji je predložilo vijeće, općinsko vijeće. Ja sam podnio pismenu ostavku na mjesto predsjednika mjesne zajednice. Znači, mjesna zajednica, vijeće mjesne zajednice još se nije sastavo od te moje ostavke iz razloga što ne možemo sada riješiti. Ja vas molim da pomažete ovim socijalnim slučajima da radite na tome kao vijećnicima i predsjedavajućima i načelniku da pomognete tim narodu. Jer ja kao majka sam postigla to što sam žalila, ali drugi kako će ti što nemaju to? Su dali zahtjev, predali i dobili su odbijenicu kao što sam ja bila dobila, ja sam se žalila i što su mi pomogli ovi inicijativu. Znači ja sam ta građanka koja sam to učinila. Ja vas molim da pomognete tim narodu.